U ožujku u Areni Zagreba održat će se najveći festival hrane i vina koji će prezentirati gastro i eno ponudu cijele Hrvatske, vodeći se idejom kako je Lijepa naša prepuna izvrsne hrane, vina, ali i izvrsnih kuhara. Tako je prošli tjedan održana prezentacijska večera na kojoj smo imali priliku vidjeti i probati delicije iz cijele Hrvatske, te se upoznati s hvalevrijednim projektom za pomoć mladim kuharima. O čemu je riječ, pogledajte u sljedećim minutama Maruše Stamać. Raznolikost utjecaja, regija i namirnica ključ su hrvatske kako gastronomije, tako i enologije. Upravo je bogatstvo različitosti naš najveći adut. Hrvatska je kao i vina, tako i hrana, jedan miks različitih utjecaja. Mi imamo utjecaja mađarskih, turskih, talijanskih, francuskih, austrijskih, tako da ta isprepletenost u kuhinji je posebno došla do izražaja. Sve više turista kod nas dolazi upravo radi izvrsne hrane, a prezentacija okusa od Dunava do Savudrije te od Međimurja do Dubrovnika nešto je što ni jedan gurman neće propustiti. Tomonjere od dalmatinskog pršuta, kako je vrijeme adventa i Božića imat ćemo fritulice od bakalara, naš poznati eko kozji sir i pečene masline. Sve su to jela koje su gosti na ovoj večeri mogli probati. Ako su vam narasle zazubice od ovih kadrova, ne brinite se. I vi ćete, ako se u ožujku nađete u Zagrebu, ovo, ali mnogo više moći kušati. Kad dolazim iz Novigrada, pripremit ćemo novigradski list ili novigradsku švoju. To je prva riba koja je za nas u Novigradu najveća i dolazi sa broda i napravit ćemo jedan sašimi od lista. Osim što će kuhari prezentirati svoja jela, a jednako tako i naši vinari predstave svoja vina i svoje vinari. Što se vina tiče, iako nismo poput Francuske, itekako imamo konja za utrku. Hrvatska stvarno ima pregršt autohtonih sorata, teško izdvojiti jednu. Bitno je da svaka regija ima neku svoju vodeću, pa je onda u kontinentalnom dijelu to graševina svakako, u Istri je Malvazija, a u Dalmaciji su dvije, Pošip i Plavac mali. Puno hrvatskih vina se izvezlo u svijet i sama velika priznanja u Londonu, u Americi pokazuje da Hrvatska se ne treba sramiti i da ima velika vina. Na festivalu će se moći probati i dingač kojeg je pio Sveti Otac, te traminac koji je bio serviran na krunidbi kraljice Elizabete. No, uz sve to, ove manifestacije su i humanitarnog karaktera. Prikupljeni novac od ulaznica bit će doniran nedavno pokrenutoj zakladi za školovanje talentiranih mladih kuhara. Ja kao vlasnik svog restorana imam dosta onako iskustva da djeca nemaju mogućnosti danas i da im je teško otići negdje na školovanje i upoznat se sa nekim novitetima u svijetu. Na taj način evo ćemo im pomoći i odabrat ćemo učenike stvarno koji su talentirani, koji nemaju mogućnosti i ja i ostali šefovi će iskoristiti svoja poznanstva u svijetu i samim time im približiti vrh svjetske gastronomije. Kad je hrvatska gastronomija u pitanju, mnogo je jela kojima se možemo prezentirati u inozemstvu. Blagodat naše hrane da bi se moglo zvojiti više jela što se tiče i na ribljoj bazi i na mesnoj bazi. Danas ćemo imati štrukle, zagorske štrukle i to je sigurno jedno veliko hrvatsko jelo i uvijek se sjetim kada smo bili u New Yorku na prezentaciji. To je bilo stvarno veliko jelo i to je bilo veliko oduševljenje. Ni mnogi poznati Hrvati nisu propustili probati ove delicije. Otkrili su nam što vole jesti kad je hrvatska hrana u pitanju. Kuhano, gulaš i to. Ja se sjećam jednog trenutka kad sam bio još prije dosta godina, u vrtu mi je izrastao mladi češnjak. Mladi češnjak i doma umiješan kruh sa gore namazanim, kako se to zove, masti, domaćom masti i gore, to je bilo sjajno. To je bilo možda jedno od najintenzivnijih sjećanja na hranu. Kako bilo, ovo je još jedna potvrda da hrvatska gastronomija i enologija mogu parirati svjetskima, te kako napokon dobivaju mjesto koje već odavna zaslužuju.